Jeste li znali da je kraljem moguće dati šahmat? Svi dobro znate da ga svaka figura može dati. Kraljica, top, lovac, konj, čak i pijun. A što je s kraljem? Kralj se nikako ne može približiti protivničkom kralju, a ako mu kralj ograniči kretanje i on više nema legalnih poteza, bit će pat. Kako je onda moguće da šahmat napravi kralj? Iako se takav način matiranja ne događa često, moguće ga je napraviti. Uglavnom, kralj zapravo nije taj koji će ga dati, već će on poslužiti kao figura koja će otkriti drugu figuru koja će onda dati taj šahmat. Evo primjer. Bijeli je na potezu i sve što sada moramo napraviti je da samo pomaknemo kralja kako bi se otkrio ovaj top iza njega. I evo ga. To je to. Iako je top taj koji je dao šahmat, on će se ipak pripisati kralju jer smo njime napravili zadnji potez. Iako kojim slučajem ovo napravite na chess.com-u, dobit ćete ovaj Killer King achievement.